Ma, ne može drugčije. Ja nemam iza sebe organiziranu bandu. Vidite me. Nema nikoga, dakle ja sam sam. Dobro, ali sami birate način. Ja, tako je, ja biram način kada se moram, dakle, poslužiti nekim sredstvima, nakon što je netko nešto prljavo napravio. Morate li, to je pitanje. Gledajte, kako da kažem, znači da sam rekao pet puta, Banožićevo ponašanje neprikladno, nije u skladu s vladavinom prava, trebao bi razmisliti o svojoj odluci. Mislim, ti ljudi imaju preko 50 godina, umrijeće. Umrijeće u dubokoj starosti dok neko primijeti što ja govorim. Dakle, u takvim situacijama morate djelovati aktivno, kao što se Ukrajina aktivno brani. Mislim, ono, napadnuci od nekoga ko misli da je jači, da ima pravo na silu, dakle, braniš se, ono, svim sredstvima, ne kemijskim oružjima. Naprosto prst u oko. Ne može mi se... teatar da vas se bolje čuje. Ne glasno, nego naprosto bolje. Jasno, dakle, što da vam kažem, da to nije kak treba, se ne pako milfo, a? Ono, kao, nije ko fulira, ono. Nije kako bi trebalo. Je li ovo teatar da vas se bolje čuje? Sve, dakle, vaš javni nastup. Je li to strategija? Nije strategija, to je moj način. Sad ću završiti, dakle, politika je vrsta umjetnosti, ne ovako sofisticirane kao ovo, a kad imate iza sebe organiziranu bandu, to je jedno. Sjećate se kad je Slobodan Milošević 80. godina nešto rekao, pa odmah 100 pisama došlo. Pa su bile i posebne rubrike u politici, odjeci i reagovanja. Ovo je jedna druga razina iste politike. Dakle, imate ono jedan broj ljudi na plaći, imate jedan broj ljudi koji su naprosto sluđeni, napravit će to i besplatno, imate ljude koji su ucijenjeni i to je tako. I za kraj svima preporučam jednu crticu, to nije čak ni tekst, od pokojnog Borisa Marune, hrvatskog disidenta, emigranta, književnika, ambasadora u Čileu gdje je preminuo na dužnosti početkom stoljeća, koji se zove Udbaši, gdje opisuje svoje iskustvo sa Udbašima u Zagrebu 60. i 70. godine, kako ih on pjesnički vidi i kako su njegove frustracije Udbašima i koje je njegovo mjesto, njihovo mjesto u društvu. 30 rečenica, bit će vam sve jasno. Ništa se nije promijenilo. Sve isto.